Drage braćo i sestre, treća korizmena nedjelja pokušava nas uvesti u propitivanje našega hrama. Prije svega, naš hram je naše srce. I ako bi Isus došao u naše srce, što bi od našeg srca ostalo? Ima li Isus posla u mojem ili vašem srcu? Ako znamo da je ovo prvo čitanje zapravo nas podsjeća kako je izraelski narod hodio u svoga gospodina, kako je Jahve Bog bio velik i izveo ih iz egipatskog ropstva i kako je Mojsiju objavio, kako znamo po knjizi Izlaska i ponovljenog zakona, dao je dva puta odredbe i zapovjedi, tih 10 Božjih zapovjedi, dao da uredi odnose između Boga i čovjeka, između čovjeka i čovjeka. I onda se propitujemo, a što nama danas znači Bog? Smijemo li se mi prisjetiti da u korizmenom vremenu kada propitujemo sami sebe, kada se pitamo što Bože ti radiš u mome životu, ima li Boga u našem životu? Kako bi Pavao rekao u poslanici Korinčanima, tko je za mene Krist? Mogu li ja vjerovati u raspetoga Krista, koji ni danas možda nije ništa manje obezvrijeđen nego što je bilo u vremenu prije 2000 godina? Možda danas još i više, jer mi živimo u svome vremenu, ne razumijemo korint onoga vremena, ako je on grad bio jako velik, preko 200 i nešto tisuća stanovnika, i tamo se nudilo sve. Bili su jako veliki i brojni poganski hramovi, Grci su tražili cijelo vrijeme neku mudrost, a Pavao posjeća, ma i Židovi su to tražili, ali najveća mudrost je bilo njegovo spoznanje Krista raspetoga. A da bismo Krista upoznali, tu nam stoje zapravo i 10 Božjih zapovjedi koje su suvremene i danas, jer prve tri govore o odnosu našem prema Bogu, jer smo stvorili određene kultove i ono kad propitujemo vlastitu savjest, kakav je Bog u mome životu? Ili igram li se ja Boga u svome životu i da Boga prizivam samo u trenutku, e Bože, ti meni danas trebaš, sutra je neki ispit, sutra je neki važan posao, imamo neku bolest u kući, imamo neki problem, e pa Bože, ti nama danas trebaš. A što onda kad nam Bog više ne treba? Jel ga ostavimo kad završi sveta misa ovdje u tabernakulu kao što Isusa ostavljamo ili ga nosimo sa sobom? Smije li Bog biti dionik naše svakodnevnice? Ima li Bog mjesta u našem običnom životu? Sad smo u vremenu korizme, u vremenu one velike priprave, uistinu kad slavimo najsvečaniji dan u spomen na Kristovo uskrsnuće. A Pavao kaže, ali uskrsnuće je svaki dan, jer raj trebamo živjeti ovdje na zemlji i zato kaže trebamo se odnositi prema Bogu da je Bog naš jedan i jedini. S druge strane kaže da je Bog i ljubomoran. A često se klanjamo drugim bogovima, često u svoje živote unesemo sve i svašta pa kažemo to tako treba. Upravo možda Isus i ono što nas danas treba i podsjetiti ova treća korizmena nedjelja pokušava nas propitati što smo to mi učinili u svome životu. Kad slušamo ovo čitanje iz Evanđelja po Ivanu, pa se ljudi često sablazne, ono, pa kakav je to bio Isus? Možemo li mi zamisliti Isusa da je Isus bio ljud? I zašto je Isus, ono, kako spominje Ivanovo Evanđelje, prvog ulaska sa učenicima na Pasku u Jeruzalem, učinio, uzdeo bić i razrušio sve ono okolo što su Židovi ispod navodnicima dobrih namjera stavili? Jer često mi u životu stvorimo sebi neke vlastite kultove iz dobrih namjera. Iz dobrih namjera nećemo razgovarati sa svojima, iz dobrih namjera smo se posvađali sa bratom i sestrom, iz dobrih namjera smo svome supružniku rekli, a ti mi više ne trebaš, jer ja mogu živjeti sam, jer ti meni ne trebaš. A kaže, ono, ponovo Božji zapovjedi nas vraća, da ne učinimo preljuba, da ne zadržimo nešto što nije naše k sebi. Ali, nažalost, u životu ima ono zlo koje čini jako velike stvari, koje nas često razruši u našim željama, jer mislimo da nam nešto sve treba. Na kraju života sa sobom nećemo ništa ponijeti,
sve što smo učinili ili napravili na ovoj zemlji, ostaće na zemlji. I to nas zapravo Isus u evanđelju današnje možda pokušava podsjetiti da u ovom korizmenom vremenu propitamo se je li Isus uistinu naš kralj nad kraljevima i gospodar gospodara. Je li u našem srcu postoji nešto što se nataložilo kao ono u kuhalu kad kuhamo pa onaj prvi put kad stavimo vodu, voda je čista, nakon peti put pojavi se malo kamenca, nakon 10 puta pa kamenca ima jako puno. E to je sad ono što u korizmenom vremenu i današnja možda nedjelja koja nas želi potaknuti, da se propitamo kakvo je naše srce Bože pred tobom. Imamo li snage dopustiti Isusu da napravi možda lom kao što je napravio u Jeruzalemskom hramu, jer ga je vrijeđalo, kaže, jer je hram moga Jahve, Boga Oca, postao mjesto gdje su Židovi iz dobrih namjera počeli mijenjati najprije novac, jer su dolazili ljudi iz različitih krajeva, pa su onda tu počeli držati životinje kako bi se mogle prinositi različite žrtve, jer svaki hodočasnik koji je dolazio u Jeruzalem nije mogao donijeti životinje sa sobom. S druge strane, to je stvorilo jednu trgovinu koja je postala loša. Onda se ja pitam, a jesmo mi često trgovci s našim Bogom? Kako mi s Bogom trgujemo? Bože, ja ću tebi 3 očenaša, a ti meni da danas mi bude dobro. Ja ću tebi, Bože, 1 krunicu, a ti pomiri mojeg čovjeka i recimo da više ne ide u kladioncu. Ja ću tebi još 3 krunice, Bože, a ti meni dadni, pa dobar stan, dobar auto, dobrog zarušnika, ali do trenutka dok on meni treba. Bože, ja ću tebi nešto dati, mi Bogu ne trebamo ništa davati. I korizmeno vrijeme i ono što nas treba posjetiti, da mi ne trebamo s Bogom trgovati, molitva nam je potrebna, pobožnost nam je potrebna, ali najvažnija stvar se događa u nutrini našega srca. I to je ono što nas ovo vrijeme želi posjetiti, da se propitamo gdje sam ja Bože sa tobom. Ima li tebe Isuse u mome životu? Mogu li ja u ovom vremenu i kad prolazimo često križni put, kako je sad pobožnost križnom putu u ovom vremenu velika, imamo li snage sebe provjeriti i propitati, Bože, jesam li ja dionik tvoga križnog puta? Jesam ja sam onaj koji te osuđujem i pljujem? Jer svaki put kada bi neko govorio ružna riječ o tebi, ja bi pregrizao jezik, jer me je sram upomenuti nekoga da ne psuje u mojoj blizini. Jesam ja tebe, Isuse, izdao kad nisam bio dobar u svojoj obitelji? Jesam te izdao, Isuse, kad nisam čuvao svoj bračni savez? Kad nisam čuvao svoga supružnika ili svoju suprugu? Kad sam se rastao zato što, pa ne želim ja nikoga trpiti u životu, šta će mi trpljenje? A bez trpljenja, ustrajnosti i nošenja križa do kraja, gdje nam je spasenje? Jesam te, Isuse, izdao, kako bi opet rekla ono knjiga Izlaska, ako sam zadržao kod sebe plaću onoga koji je kod mene radio, nisam ga dostojno platio, ako sam poželio nešto tuje, što bi rekli, ili tuđe, ako sam poželio nešto za sebe, a to mi ne treba, jesam, Bože, pogriješio ako nisam poštivao tebe, a smatrao sam da bi trebao biti? Ili na našem križnom putu, na našem životnom putu, koji neko može reći da je križni put, ili put velike slave i uskrsnuća, jer na kraju svi smo pobjednici. Jer Isus je već umro za nas, Isus nas je već otkupio, a hoćemo li mi uroniti u rijeku toga milosrđa? Hoćemo li mi dopustiti da Isus bude Bog? Bog gospodar i ono što zapravo trebamo se pitati, a može li ludost Kristova križa, kako su govorili Židovi, jer jedan ako je sebe nazivao Mesijom, a završio je tako sramotno, može li biti moj spasitelj? Pa meni je s mojim Isusom lakše, ako dopustim da bude dionik i moje slabosti. Meni je s mojim Isusom lakše ako mu dopustim da bude i dionik i moje svake radosti. Meni je s Isusom lakše ako smo ga sreli danas na ovom istom slavlju, ako ga primimo u sebe i kad ga ponesemo kući sa sobom. Jeste svjesni da mi smo postajemo svaki put tabernakul sami, da Isus ne ostaje zarobljen ovdje u crkvi, nego da ga nosimo sa sobom, da toga postanemo svjesni. Onda ćemo biti možda i Šimun Cirenac kad dođemo kući,
onda ćemo biti možda i neka Veronika koja će pružiti neku riječ utjehe, pa ćemo obrisati nekome lice, jer i prepoznaćemo Kristovo lice na tome licu. Možda ćemo nekom biti i Gospa, Majka Marija, jer će tješiti tvojeg sina, ne boj se, idi do kraja. Ili ćemo biti oni koji ga prate, ili možda samo opet oni obični Židovi ili Rimljani koji su odradili svoj posao i kao što je Pilat rekao, ja sam oprao svoje ruke, nisam ja kriv. Ali što kad nas Bog bude pitao, a gdje su ti rane od tvoga života?